poštovani gledatelji, pa ne znam ako smo uživo ili ne. Ja ću samo pogledati ako jesmo uživo, ne mogu ništa vidjeti. Pretpostavljam da jesmo sada, dobila sam jednu poziv i uživo smo. Okej, ne znam kakva je kvaliteta, što ja vidim, malo je mutno. Ali ajmo sad početi sa program. Sad vidim da jesmo uživo. No, poštovani gledatelji, dobrodošli na još jednu emisiju Australia Calling za online live TV Croatia. I s vama je vaša Lidija Kukulj, uživo iz Zapadne Australije, grada Perta. Prije nego što započnemo, naš dragi prijatelj i pratitelj o program, gospodin Vlado Visković, je dobio pozitivan test za COVID. Dragi Vlado je trenutno u bolnicu i vola bi pitati da svi čuvamo jednu molitvu za njega večeras i isto za svi ko su bolesni sa ovaj užasan COVID. Vlado, puno mislim na tebe i Bog te blagoslovio. Nadam se da će sve biti dobro. Ok, prošli sam tjedan imala slobodan tjedan jer su bili školski praznici. Ja i moje dvije čerke, Chloe i Kelly, smo provedeli dosta vrijeme ili kod kući ili sa prijateljima. Bilo je stvarno super. Samo ću reći. mi inače razgovaramo skupa nekako. Sad gledam ako mogu vidjeti bilo koji koment što možda imam. Ima i četiri. Kome pozdravi? A jesmo. Ok. Mikrofon slabo je, slabo se čuje. Parao, fala, ne znam zašto. Mislim da je sve najglasno što može biti. Dobro, ok. Sad, nastavit ću sa program. Mislim da mogu vidjeti vaše comments, onda molim slobodno napiši mi comments ili bilo što, volim razgovarati s vama. Popu odlaska u muzeje, promatranja kitova, gdje smo saznali da najveća populacija whales u svijetu je zapravo u zapadnoj Australiji. Nisam to znala prije. Za vrijeme školske praznike bilo je i Uskrs. Slavili smo s obitelji, gdje uvijek održavamo obiteljsku tradiciju i kulturu. Upalili smo cvijeće koje je tata ugasio sa vinom i kruhom na kraju ručka. Jeli smo sarme i puno mesa i završili smo sa puno hrvatskih slatkiša od breškve do orahnača. Te su moje dva najdraže slatkiće. Neko se smije, hvala za vaše comments. Na koji se voli breskve ili orahnača? Joj, vidi koliko ljudi se smiju i srce dobijem. Mua, velik pozdrav svima. Večeras vodim emisiju malo lagano i uživam s vama u ovu emisiju. No, puno vam hvala za sve vaše srce i pozdrave. Ante Tomić je rekao da da zove i vapi da divna i katolička zemlja, gospodine počivaj zvanje i vajpa Australije. To je koment od Ante Tomić.
Dobro, na kakve stvari vi radite da biste održali tradiciju? Baš me zanima. Sada krenemo na najnovije vijesti iz Australije. Danas, utorak 20. travnja. Od jučer 19. travnja počelo je putovanje bez karantene između Australije i Novog Zelanda. Bilo je toliko sretni ljudi, okupljanja ljudi koji su se smijeli i plakali. I bilo je tako lijepo za vidjeti. A danas, jedan čovjek, radnik zračne luke na Novom Zelandu, pokazao je pozitivan test na COVID-19. Samo jedan dan nakon što se trans-tasmovan balon otvorio Australiji. Radnik je očistio avione. Traženje kontakta je u toku. Sad australski novi problem s uvođenjem cjepiva COVID-19 je prvo je bila nestačica cjepiva, a sada ima novi problem s uvođenjem cjepiva COVID-19, da je niz Australca izgubio povjerenje u cjepivo. Nacionalni se kabinet jučer složio izvesti sljedeću fazu za Australcima starijim od 50 godina o pokušaju da pojačaju ubode. Mnogi liječni profesionalci vjeruju da među ljudima sada postoji nesklonost da se daju injekcije. Dolazi jer su pronađeni rijetkim krvnim ugrušci povezani s AstraZenecom. Tako je pravi izazov za naše vlade, za našu medicinsku profesiju, zapravo natraju Australce da uđu u liječnika opće praske i da dobiju cjepivo. Kažem, ako žele da ljudi imaju cjepivo, ja bar mislim, i ne ja, ja znam mnogi ljudi ovo mislu, ako oni stvarno žele da ljudi imaju cjepivo, onda oni moraju dati više vrsta. Ova AstraZeneca, samo loše vijesti o to. Tako da, ja bih rekla malo više faza. E, čula sam danas, nisam prije čula za to, prijatelj jedan mi rekao da ima jedna, zove se Moderna. Ne znam, mislim da vi to u Hrvatskoj imate, ali to mi nemamo. Od sada, količina ljudi koji su imali cjepivo, ovo sam ja posebno za vas računila, u New South Wales, oko 178 tisuća stanovnika su imali cjepivo, a stanovnika ima gotovo 8 milijon, više od 8 milijon ljudi u Viktoriji. 168 tisuća ljudi su imali cjepivo, a stanovnika gotovo 6 milijon 700 tisuća. U Queensland 126 tisuća ljudi su imali cjepivo, a stanovnika gotovo 5 milijon 200 tisuća. U zapadna Australija 78 tisuća ljudi su imali cjepivo, a stanovnika gotovo 2 milijon 700. U južna Australija 48 tisuća ljudi su imali cjepivo, a stanovnika gotovo ima
milion 800. Tako da nisu baš puno ljudi imali i sad stvarno guraju. Ima puno velika kritika vladi oko toga. Ok. Australski uzgajivači sjena mogli bi biti sljedeća glavna industrija koju je Kina zamrznula. A odnosi između kamere i Kini tek će se otopiti nakon jednogodišnje diplomatinske prepirke oko gdje je COVID počeo. Onda Australci jesu izdali, rekli su da oni misle da je počelo u Kini i od tada oni stvaraju toliko puno probleme za nas. Nije dobro i puno ljudi sad ću izgubiti posao i mnogo toga. Ok, ne znam ako čujete, pretpostavljam da čujete, ali moj pas laje, on je vanka, neće ga vodi unutra, ali ne znam zašto da je, ja pretpostavljam da može doći unutra, a neću mu dati večeras jer on dosta skoči. Ok, sad ću gledati koliko pozdrava imam i comments i vidim Vedran Vranar, lijep pozdrav. Kaže Lidija Brković, ne znam ko je to, to nisam ja. Eddie Jaram, what is this about? Eddie, my name is Lidija Kukulj and I am hosting a program called Australia Calling for online live TV Croatia. I'm coming live from Perth, Western Australia. I host this program once a week, every Tuesday for online live TV Croatia. So, you asked that question in English, and I answered it in English. So, I'm assuming that I have answered your question, but I will continue speaking in Croatian, because that is what we do on this show, we speak in Croatian. Ivan Mesarek, tell me more. Pa Iva, ne znam ako još dalje gledaš, ali vodim emisiju Australia Calling za online live TV Croatia. I emisija se zove Australia Calling i ovo vodim svaki tjedan u utorak. Edi, možeš i na hrvatski, super! Znaš šta je, malo lakše pričati na engleski. Ali nastavit ću na hrvatski i dragi mi je Edi da i ti znaš hrvatski i engleski. Možemo malo miješati naš razgovor. Onda Edi, pretpostavljam, ovo je prvi put i gledaš moju emisiju Australia Calling. Ako to je tako, što inače radim, ja puno razgovaram sa mojim gledateljima, tako da molim slobodno šalji bilo koju pitanje, neki koment, ja stvarno obožavam kad mogu razgovarati sa mojim dragi gledatelji. Ok. U molitvu smo s dragim Vladom, legendom, budi jak, trebamo još tvoji sitovi, volimo te. No, to je divno. Ok. Sad idemo dalje sa program. I opet još puno hvala za vaše palče i srce, sve to što šaljete. Ok, sad samo gledam šta još imamo za vijesti. Ok. Ovo je još neka vijesti iz Australije danas, najnovije vijesti, ovo su objavili prije neki sat vremena. Prijatelji zatvoreni nakon izlegenja
planiraju preletiti 180 kilo leda, to je jedna droga, to je slično kao speed, kako se kaže speed, brzine. Onda 180 kilo brzine ili leda u Australiju prouđeni avionom. No, oni su ove dva prijatelji uhvatili. Jedan je bivši pilot koji je udomio dijete i prikupio sredstava za bolnice. Onda jako inteligentan čovjek i bavi se sa fine stvari, radi lijepe stvari. A sad, zbog razlog što je želio više novac, valda, kad zaradiš više, uvijek trošiš više, tako kažu. Tako da on i jedan prijatelj, policije su mi uhvatili, jedan Hugh Gorman, ima 75 godina. A također je odlikovani ne znam što kaže, ali anyway, uglavnom i ovaj čovjek ima 75 godina, on je bio pilot i njegov prijatelj Peter Caluzzi, Italijan, valda, ima 61 godinu i oni su se upoznali, su se kao masoni prije više od 10 godina. A sad će valda trošiti više nego 10 godina u zatvor. To je baš puno, 180 kilo. A pogotovo ta vrsta droga, ta led, ice, ne znam da vi to imate u Hrvatsku. To je jako, jako loš droga. Kažu da je to gore nego heroin. I ljudi stvarno se jako puno prebolu s tom drogom, izgubu mozak i sve živo, izgubu sve, grozno je. Vidjela sam puno kao serije, čitala sam, vidjela sam puno to na televiziji, stvarno je užasno. Ako to nema u Hrvatskoj, to bi bilo drago jer ima možda malo previše ovdje. Edi je htio pomoć sa riječ. Dobrovoljač. Evi, hrvatski je moj drugi jezik i svi ko me gledaju i pratu već skoro za godinu dana znaju da ja trudim se pričati hrvatski. Sama sam naučila, baba dida su mi najviše naučili, mama, tata isto, ali rođena u Australiji i nikada nisam išla u školi, tako da stvarno se trudim, a volim sve što je Hrvatska i volim razgovarati s vama. Ok, onda Dragutin, greetings from Zagreb to Perth, Bogi Hrvati. Velik, velik pozdrav i vama Dragutin i velik pozdrav iz Pertha. Puno, puno vam hvala što gledate, za vaš super koment. I za podršku, ja znam vi uvijek gledate moju emisiju Australia Calling i to mi je tako drago. No, puno vam hvala. Draga Katica Prpić, velik pozdrav iz Požege. Šta ima novo tu? Šta ima u Požegu? Kako je vrijeme? Čujem da vrijeme baš nije dobro trenutno u Hrvatskoj, da je dosta hladno i čak sam čula da ljeto neće biti toliko toplo ove godine. Edi, ma super ti govoriš, hvala! Trudim se, stvarno se trudim. Volim. Ja bih najbolje pričam kad sam u Hrvatsku za barem mjesec dana. O prvi mjesec odmah bolje počnem priča. Ili ako imam jednu piću ili dvije. Ne znam, skoro se opustim i pričam. Katica, to je super kako pričaš. Hvala Katica, ti si moj broj jedan. Uvijek me hvališ, baš si mi dobra. Hvala Katica. Jel hladno u Australiji, Ivan Jukić. Znaš što ćemo raditi sada? Ja uvijek radim ovo na kraju. Ivan, ali jer si to pita, ja ću ti sad reći. Ja ću sad reći što će vrijeme za Australiju sutra.
A i ja ću, sad će znao odgovor za cijelu Australiju. Ivan, sutra u Sydneyu će biti 22 i većinom sunčano. U Melbourne 15 i oblačno. U Brisbane 31 i sunčano. U Perthu 26 i sunčano. U Adelaide 18 i malo kiše. U Hobart bit će 15 i oblačno. U Canberra bit će 17 i većinom sunčano. U Darwin 33 i oblačno. Darwin uvijek ima najveći broj, uvijek je najtoplo tu u Darwin. Onda ipak kaže, znači zima. Pa znaš šta, vrijeme bi trebalo biti malo hladnije, ali nije. Ej, uvijek, mislim, to je nam dobro došlo. Ali oko 6. mjesec će početi biti malo više hladno, onda oko 7. mjesec bit će baš kiša. I to traje za neki 2 mjeseci, 7. i 8. Mjesec. Ovdje je jesen, ali kao ljeto je, to je istina. Baš neki dan sam bila na plaži i plaža je bila pun ljudi. Tako da je baš kao ljeto. U Požegu čujem da je hladno i kiša. Joj, pa izgleda je tako po cijelu Hrvatsku. Mislim, čak jučer negdje snijeg pao, u Zagrebu, ja mislim. Da li imamo još neki koment? Mislim da sam odgovorila na sve moje comments. I pročitala sam sve što se dogodi u Australiji, u vijesti. Kina proba nas malo zeznuti, kao uvijek. Kina stvarno ne voli baš Australiju više. Ali to nije fair, jer stvarno su velike probleme. Super, imam još neki novi koment. A Ivan je u Njemačku, u Njemačkoj je proljeće. Onda, kako je vrijeme, Ivan, u Njemačku i šta se dogodi tu sa situacijom sa COVID-om? Moram reći da baš ne pratim toliko puno. Sad gdje sam malo ponovo počela pratiti jer su otvorili putovanje među Australiju i Novi Zeland. Ali inače, baš ne pratim toliko puno i čujem malo što se dogodi u Hrvatsku. I bit će interesantno šta će biti za ovu sezonu. Ne znam, mislim, Hrvatska mora otvoriti granice, razumijem to, ali isto sam čitala da ima kao dosta zakone za ljudi ko dolazu izvani i moraš imati ili slijepivo, biti slijepljen, ne to riječ, ili raditi test, iako si u Hrvatsku za više od 10 dana, na 10. dan moraš ponovo raditi test. Ovdje još, mislim, u stvari počeli su puno letovi i ove avionske kompanije su počeli da velike akcije na let. Ono, to je super, samo što nisu baš to nama u zapadnu Australiji dali u Canberra, oni su to odlučili sve u Canberra i oni su samo to radili kao među Sydney, Melbourne, Canberra, Gold Coast, Adelaide i ostavili su nas u zapadnoj Australiji. Dosta su, mogu reći, razočarani u nas, zato što kad smo baš bili u tu najtežu vrijeme oko COVID-a, ni baš i sada naša vlada u zapadnoj Australiji su odmah zatvorili granice i niko smio doći unutra. I mi su to baš volili jer su na drugu stranu Australije, oni su počeli otvoriti granice i takve stvari. Onda Ivan mi je tek sad rekao, jer ja sam Ivanu i u kojoj trenujem u Njemačku, on je rekao Njemačko je proljeće. Ja sam mu pitala kako je vrijeme tu i šta se dogodi sa COVID-om, onda proljeće. Ivan kaže sve je ok i sve je normalno za putovanje, ali
samo unutra i ju. Aha. Ali Amerikanci, oni mogu, oni imaju kao slobodno doći u Hrvatsku. Barem sam tako čitala. A zračni promjet slabije funkcionira. Yeah. I to isto može biti problem, znaš. U stvari, čitala sam već odavno, ali čula sam nedavno da, čitala sam da će biti probleme sa pilots, jer oni nisu imali dovoljno vrijeme vježbati, like, da oni mogu letiti, oni moraju voziti ne znam nijakoliko sati, ali to je isto kao za vježbu. I oni nisu imali dovoljno vježbanje i to je dosta opasno. I čula sam neki dan da bilo je neka nesreća jer pilot nije dovoljno praktisirao voziti avion. Ne znam kako to drugo to čuo, barem jedna prijateljica, jedna prija mi je to rekla. Da li imam još neke comments? Pa i nemam. Dobro, dragi gledatelji, večeras je malo kraće. Ne znam ako ima signal, nešto se dogodilo ovdje sa signalom. Večeras je malo kraće i jer sam imala, nisam ovdje bila prošli tjedan, jer sam bila na mali odmor, ako ste čuli na početku. Bila sam sa moje cure jer su bili školske praznici, školski praznici, tako da nisam bila ovdje prošli tjedan. I ovaj tjedan sam došla da se javim, da se pozdravim s vama, da se malo razgovaramo i to jesmo, da pričamo o vijesti. Katica kaže, ti nikud ne idi, iako nam fališ, hvala. Katica, ja isto stvarno ne osjećam dobro. Prošli tjedan sam trebala ići u Sidniju, jer u stvari ovo je neka super vijesti, The Croatian Project. Su počeli turneju pokazati film od Jakov Sedlara Mercy of the Sea. I u Sydneyu bilo world premiere. I stvarno sam mislila ići sa curom, sa djecom, ali isto, ne znam da je pre rano počnemo letiti. Vlasti pretpostavljaju da će to sve trajati do ljeta. A je li? Biće interesantno, moram reći. Vakcina je već tu. Ona Ivan, da li vi imate svaku vrstu vakcinu? Šta vi imate tu u Njemačku? Mi stvarno trenutno samo imamo AstraZeneca i vrlo malo ljudi su imali cjepivo i ja sigurno neću imati, nema šanse, ne dok imamo više vrste ili dok imamo faza. Isto mislim da bi čekala barem godinu dana i tada ću doći tu u Hrvatsku. Ili u Njemačku, imam puno rodinu u Njemačku, cijelu Njemačku. U Neustu, Sminujići, imamo Berlin, ima Ađije, ima i svugdje. Sve vrste po izboru, pa da, to ti je Njemačka, znala sam da je bilo tako. Opet isto, Evropska unija nisu željeli dati Australci vakcinu od cjepivo, jer nisu željeli, jer mi nismo baš toliko puno patili, ali isto to nije fair. Mislim, trebali nam dati da imamo izbor. I sad na black market, na crnu market, preko interneta, u stvari danas su uhvatili neke ljudi ko su prodali na crno neku vakcinu. Mislim, ko bi to kupio? S
stvarno moraš biti nepametan osoba da bi to kupio, da bi kupio vakcinu na internet. Mi u Požegu Pfizer, pa da, to je najbolje. Samo Pfizer, ja bih rekla. Uvijek sam mislila kaj je najbolje. Uvijek sam imala najbolje osjećaj sa Pfizer. Katica, jesi ti imala cjepivo? Veliko u familiji imali cjepivo? I dobro, isto u Hrvatsku imate velik izbor za cjepivo. Ivan, jesi ti imao? Baš me zanima. I šta misliš o to? Neka je nešto poslao. Je, jedan prijatelj se cijepio i birao je izbaro Pfizer. Bravo, ja bi isto Pfizer. A ti, Ivan, još nisi. Da li hoćeš? Čula sam da se signal izgubi, ne znam što se dogodi. Jel me možete vidjeti, jel me možete čuti? Novi koment. Ivan, još ne. Katica, još ne. Nemam dovoljno godina. Ivan kaže, nema. A koliko godina moraš imati? I Katica kaže, čekamo, stvarno. Onda kad imaš priliku, uzet ćeš, imat ćeš. Ja ne znam, mislim, za nas je malo drugšije, ali ja mislim da bih volila čekati još malo da, ne znam, da vidim. A dobro, i mi baš meni trebamo, ali interesantno je znati što vi mislite. Aha, Ivan kaže, da, treba čekati na red. Wow, onda puno ljudi su registrirali da želu. I kad se zakaže, ali nema reakcije, ok, pa je, da sad to samo Pfizer. Ok, dobro, dragi gledatelji, izgleda da imamo loš signal. Puno vam hvala što ste razgovarali sa mnom i što ste mi isto dali dosta informacije, super je. Ivan, ja mislim, ne znam, mislim u stvari jesi bio na program prije. Onda dobro došao, Katica, hvala, uvijek lijepo razgovaraš sa mnom. I svi drugi isto, velik, velik pozdrav svima. Mislim da može, čak smo dobili signal, ali ja mislim, vrijeme je došlo da se pozdravimo i vidimo se sljedeći tjedan. I planiram neke velike stvari. A prije nego što idem, dobila sam još jedan pozdrav. Srdačne pozdrave u Australiju iz Stugarta, obitelji Kukulj, drugim prijateljima i familiji. O, Branko, hvala! Prekrasna poruka, velik, velik pozdrav i vama. Baš sam počela završiti program i eto, dobila sam ovu divnu poruku. Velik, velik pozdrav, puno ti hvala, dragi Branko. Hvala, Branko. Pa Vlaković, Ivan Jukić, pozdrav svima, isto velik, velik pozdrav svima. Laku noć, dobar dan i čujemo se, vidimo se sljedeći tjedan. Aj, bog.